Ja sa zovem Željko Marić, ja sam direktor kompanije Eurko iz Vinkovaca. U firmi Eurko sam već 11 godina. Su osnivači tvrtke rođeni ovdje u Vinkovcima. Oni su prije toga zajedno radili u jednoj tvrtki Vibro Beton. 95. godine tada je bila dosta loša ekonomska situacija. Odlučili su se na samostalni pothvat. Eurko je osnovan 95. godine sa ciljem uključivanja u program obnove Republike Hrvatske. U to vrijeme Republika Hrvatska je pretrpjela strašna razaranja tijekom rata. Ja sam prve poslovne kontakte sa vlasnicima firme ostvario negdje 98. 99. kada sam im pomogao kao savjetnik u uvođenju sustava upravljanja kvalitetom ISO 9001. Ponudili su mi da preuzmem mjesto direktora jer u to vrijeme firma je vrlo intenzivno rasla. Odlučio sam se na taj korak i evo sad nakon 11 godina mogu reći da je to bio pravi potez. Ono po čemu smo najprepoznatljiviji u širem okruženju je rušenje. Rušenje i reciklaža materijala nastalog rušenjem. I Eurko je danas ne samo u Hrvatskoj nego i u široj regiji po tome apsolutno tehnološki i tržišni lider. Drugo područje djelovanja su nam sanacije odlagališta, sanacije starih i izgradnje novih odlagališta komunalnog otpada. Treće područje su prečistači otpadnih voda, znači opet dio nekakve ekologije. I četvrto područje su izgradnja industrijskih objekata specifične namjene. 95. godine obnova je bila apsolutno prioritet. Tada su se svi okrenuli toj obnovi. Danas je ipak situacija daleko, daleko bolja. Drugačije, puno više je živosti u ekonomiji, puno više je tvrtki, samostalnih, privatnih tvrtki radi na području Slavonije. Eurko trenutno zapošljava 85 djelatnika. Pronalazak potrebnih kadrova je uistinu bio vrlo izazovan i veliki problem. Od samog početka osnivači su jako puno ulagali u opremu i u nabavku specijalizirane opreme i osposobljavanje kadrova da koriste tu opremu, pronalazili smo svoje mjesto na tržištu. To se pokazalo kao dobar pristup. Kriza koja se je pojavila prije 2 godine definitivno je ostavila i traga i na našem poslovanju. Naša prednost je možda u tome što se bavimo jednom specifičnom djelatnosti zaštite okoliša i rušenja koja je unatoč krizi, rekao bih, dobrim dijelom ostala netaknuta. Jer zaštita okoliša je i obveza Hrvatske prema predpristupnom ugovoru prema Europskoj uniji, tako da dobar dio projekata koje smo mi radili su financirani iz tih izvora. I to je bio način kako je Eurko, ja mislim, uspješno prebrodio sve ove nedaće koje su zadesile ekonomiju. Da, ono što je, rekao bih, prirodno okruženje u kojem se Eurko nalazi, to su zemlje bivše Jugoslavije, ali nama sigurno će biti i zanimljive susjedne zemlje Mađarska, Rumunjska, možda Austrija, možda Italija. I išli smo možda čak i ispred onog što su bili nekakvi standardni zahtjevi, zakonski zahtjevi. Kroz pristupanje Europskoj uniji ti zahtjevi su postali sada dio legislative. I nama je prirodno da je to tako. Jer mi zaštitu okoliša uistinu ne vidimo kao nekakvo marketinško oruđe, nego vidimo kao uistinu veliku potrebu sačuvanja resursa kojima raspolažemo, a i s obzirom da je to usko povezano sa našom djelatnosti, u tome vidimo i svoju poslovnu korist. U zadnjih 15 godina uspjeli smo osigurati kontinuirani rast i kroz ulaganje u opremu i kroz kadrove, i tržišni udio se je konstantno povećavao. Znači, Eurko nije imao dramatične porast u poslovanju, ali smo uvijek bili iznad prosjeka u odnosu na naše okruženje i to je ono što želim vidjeti i u narednih 10 godina.